Ovaj tjedan je na dnevni red plenarne sjednice u Strasbourgu naknadno ubačena točka o Teksasu i njihovom zakonu o pobačaju. Bez obzira zalažete li se za pravo na pobačaj ili smatrate da život treba zaštititi od začeća, mislim da se možemo složiti da je rasprava u Europskom parlamentu po ovoj temi besmislena, pa rekao bih i štetna, i to iz nekoliko razloga. Prvo, Europska unija nema ingerenciju, dakle nema pravo ulaziti u zakonodavstvo po pitanju zaštite života, pobačaja, javnog morala, svjetonazora, čak niti kod svojih europskih država članica, a kamoli kod nekih trećih zemalja poput SAD-a. Dakle, mišljenja po ovim pitanjima su podijeljena među ljudima, narodima i državama i jednostavno u pluralnom demokratskom svijetu trebamo prihvatiti da postoje te razlike. Drugo, Sjedinjene Američke Države su federacija, a Europska unija je savez samostalnih država. Dakle, Sjedinjene Države su međusobno tješnje povezane, pa unatoč tome svaka savezna američka država ima pravo, poput Teksasa, odlučivati o svojem zakonu o zaštiti života. Europska unija po svojem ustroju bi dakle trebala davati više slobode svojim državama članicama da odlučuju o tim pitanjima, a Europska unija unatoč tome radi ogroman pritisak recimo na Poljsku zbog njihovog zakona o zaštiti života, uskraćuje Poljskoj novac za oporavak od covida i tako dalje. I ne samo da europska ljevica prelazi svoje ovlasti unutar Europske unije, oni bi sad željeli biti meritorni i za Teksas i tamo bi željeli nametati svoj svjetonazor. Gdje je tu demokracija? Demokracija, pravo naroda da odlučuje, u ovom slučaju naroda koji živi u Teksasu. I zato ja kritiziram globalizaciju. Zato jer netko tko se osjeća moćan, kao što se u ovom trenutku osjeća moćna europska ljevica, misli da može svoj svjetonazor nametati cijelom svijetu. Još jednu stvar bi ovdje htio primijetiti, a to je uloga Joea Bidena. Na stranu sad neke vrlo dobre odluke koje on donio vezane za Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu. Ovdje bih htio istaknuti činjenicu da su mnogi Joea Bidena u predizbornoj kampanji predstavljali kao katolika koji desetljećima redovito ide na misu. No sad svojim oštrim i neutemeljenim kritikama na račun teksaškog zakona, sad je on u stvari pokazao svoje pravo svjetonazorsko lice, odnosno pokazalo se da je on na neki način trojanski konj. A trojanski konj je u politici vrlo opasan, mnogo opasniji od otvorenog neprijatelja. No, trojanski konj je ujedno i vrlo učinkovit. Neke stvari u politici ne možete napraviti bez trojanskog konja. Pa nisu bez veze, bez razloga demokrati na prošlim izborima kandidirali Joea Bidena, a ne Kamalu Harris. Dakle, vjerovali su, i to opravdano, da će svoju agendu puno lakše progurati pod krinkom katolika koji redovito ide na misu. I na kraju, želite li da vam nešto kažem o tome kako lijeva politika u Hrvatskoj napreduje pod krinkom nekih navodnih katolika ili već sve znate sami o tome?